Kada bi zidovi u Brodskoj tvrđavi mogli govoriti, ispričali bi zasigurno zanimljive priče. Objekt koji je izgrađen zbog obrane grada od najezde Turaka promijenio je niz zapovjednika, preživio tri rata i sve to u svojih 300 godina. Uz okruglu brojku od početka gradnje, ovaj fortifikacijski objekt obilježava i 20. godišnjicu početka temeljite obnove. Ako je bogata Austro-Ugarska 70 godina gradila tvrđavu, da ne možemo ni mi u 20 godina obnoviti. A sad kad se osvrnem za tih 20 godina, vidljivo je da je jako puno učinjeno. I stvarno onaj crtež naše Brođanke Branke Kaminski, vizija obnove tvrđave se ostvaruje. Ostvaruje se i to na temelju svih pravila konzervatorske struke, jer gradska uprava, klasična gimnazija, galerija Ružić i drugi obnovljeni dijelovi tvrđave izgledaju upravo onako kako bi trebali izgledati obnovljeni povijesni objekti. U povodu zatvaranja izložbe Tvrđava Brod, nekada danas vizija budućnosti, multimedijalnim predavanjem sve detalje povijesti i buduće obnove predstavila je Željka Perković iz konzervatorskog odjela. Prilika je da čujemo još jednom dakle detalje vezane za tvrđavu, njenu povijest, a što je evo u ovom slučaju naglašeno, to je vizija, dakle u kojem će se smjeru obnova tvrđave dalje odvijati. Kroz izložbu Muzeja Brodskog Posavlja otvorenu sredinom rujna doznali smo tako niz zanimljivih detalja, poput kako je izgledao prvi nacrt tvrđave s početka 18. stoljeća i kakvu je oružje i odoru nosila ondašnja Austro-Ugarska vojska. Kroz sinoćnju prezentaciju još niz zanimljivih detalja, poput činjenice koliko je tvrđavskih zapovjednika bilo Hrvata ili koliko se primjerice arhitektonski nacrti razlikuju nekada i danas. Nema razlike, da su oni nekada stvarno izvrsno detaljno radili projekte i planove bez puno komplikacija, a mi ih danas gotovo u istom obliku radimo u digitalnom obliku. Izložba autorica Ivanke Bunčić i Željke Perković tako ispunila svoju misiju u muzeju. Sada počinje svoj gostujući dio, pa će imati prigodu pogledati i učenici osnovnih i srednjih škola.